Dobro mi došli na kanal. U današnjem videu želim podijeliti sa vama jedan izvanredan način koji su moji dragi djed i baka čuvali sjeme paprike, koji je prenosio generacijama. Naučio sam od njih ovu vrijednu tehniku čuvanja biljaka za sljedeću godinu i želim vam je pokazati kako to možete učiniti i vi. Sjećam se kako su moj djeda i baka s ljubavi uzgajali svoj vrt, a posebno su pazili na svoje paprike. Kako bi sačuvali sjeme i očuvali sortu paprike koju su voljeli, koristili su poseban postupak koji je jamčio uspješan uzgoj i iduće godine. Danas ćemo zajedno krenuti korak po korak kroz taj tradicionalni postupak. Pratit ćemo kako pripremiti biljku za čuvanje, kako je smjestiti u podrum i što treba učiniti kako bismo osigurali sjeme za iduću sezonu. Nadam se da ćete uživati u ovoj priči i naučiti nešto novo o čuvanju paprike, baš kao što sam i ja od svojih djedova i baka. Krenimo! Sada je trenutak kada ćemo pažljivo izvaditi stabljiku paprike iz zemlje, kako bismo je spremili za čuvanje. Ova stabljika ima svoju posebnu vrijednost jer je nositelj sjemena naše omiljene sorte paprike, baš kao što su to činili moj djeda i baka. Prilikom izvlačenja stabljike, važno je biti nježan i oprezan kako biste sačuvali korijenje i osigurali da će biljka i dalje rasti sljedeće godine. Pratite ove korake kako bismo bili uspješni u namjeri. Prvo pažljivo iskopajte zemlju oko korijena stabljike, pazeći da je ne oštetite. Stabljiku izvadite iz zemlje zajedno sa korijenom i povucite izvan tla. Lagano otresite višak zemlje s korijena i stabljike. Pripremite posude s kvalitetnim zemljištem u kojoj ćete smjestiti stabljike paprike. Prije toga stavite u svaku teglu po grumen pijeska koji će zadržavati vlagu u posudi. Osim toga, povećava prozračnost tla, smanjuje kompaktiranje tla i poboljšava strukturu tla. Moramo naglasiti da sa količinom pijeska treba biti umjeren, da tlo ne postane previše rahlo pa da slabije zadržava vodu i hranjive tvari. Potkratite korijenje paprike. To se radi kod presađivanja biljaka jer potiče razgranatost korijenovog sustava, što rezultira boljim upijanjem vode i hranjivih tvari, ali pomaže biljci da se lakše prilagodi u novom okruženju s manje stresa. Napunite lonac kvalitetnim zemljištem. Osigurajte da ta zemlja bude svježa i bogata hranjivim tvarima. Stabljiku pažljivo postavite u lonac tako da korijen bude potpuno prekriven zemljom. Pazite da ne oštetite korijen prilikom postavljanja. Nakon što je stabljika stabilno posađena u lonac, lagano je zalijte kako bi se korijenje navlažilo. Osim toga, trebamo i orezati stabljike paprike na visinu ne manju od 20 cm od tla. Orezivanje na određenu visinu pomaže biljci za razdoblje mirovanja tijekom zime. Za orezivanje biljaka kažu da je najbolje pozvati susjeda, jer on neće želiti poput nas odrezati nešto što bi trebalo. Sada kada smo pripremili stabljike paprike, vrijeme je da je smjestimo u podrum, gdje će se čuvati tijekom zimskih mjeseci. Ovo je ključni korak u očuvanju paprike i sjemena za iduću sezonu. Slijedite ove korake kako biste osigurali uspješno čuvanje. Odaberite pogodno mjesto u podrumu gdje ćete smjestiti biljku. Trebalo bi biti hladno, temperaturom između 10 i 15 stupnjeva Celzijusa i dovoljno svjetla.
Ako imate prozor u podrumu, to bi bilo idealno. Stabljiku postavite na takav način da je osvjetljena svjetlom, ali ne izložena izravnoj sunčevoj svjetlosti. Nastavite zalijevati stabljike paprike umjereno tokom zimskih mjeseci. Voda će biti potrebna, ali ne pretjerano sa zalijevanjem, jer će biljka u zimskom razdoblju manje trošiti vode. Pratite stanje biljke redovito. Ako stabljike paprike ne bi bile dovoljno dobre da prezime uslijed loše godine, tada bi vadili sjeme iz dozrelih plodova paprike. Sjećam se kako su pažljivo vadili i sušili sjeme. Zamotali bi ga u krpu i svezali ili bi ga stavili u staklenku. Hvala vam što ste se pridružili praćenju ovog videa gdje smo pokazali tradicije mojih djedova i baka u očuvanju sjemena paprike. Nadam se da ćete isprobati ove tehnike kod kuće i sačuvati vrijednost očuvanja sjemena. Ako imate bilo kakvih pitanja ili komentara, slobodno ih podijelite u komentarima. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal, jer ovdje vas očekuje još zanimljivih videa o vrtlarstvu i očuvanju tradicije. Vidimo se uskoro u sljedećem videu. Srdačan pozdrav!